Stavite maske, a tko ne želi, prijeti mu se pedagoškim mjerama. Kada se požalim profesorima u školi i kažem kako to nema smisla, iznesem im neke činjenice, pojedinci odgovaraju izričito agresivno i govore mi, ako ti ne paše izađi iz škole, srednja škola nije obavezna. Zar nije to diskriminacija i ubijanje svakog prava, svog mišljenja i prava govora? Ja mislim da je. Glavno oružje moćnika u ovoj trenutnoj situaciji je strah, koji nažalost uspješno šire putem medija kojim su i naklonjeni. Te poručujem svim ljudima iz naše države i šire, ne slušajte medije i političare, oni vam ne žele dobro. Briga njih za... Briga njih za vas, njima je bitan jedino njihov interes i to je to i ništa drugo njih ne zanima. Prema stranici World of Matters svakoga dana u svijetu umre 30.000 ljudi o gladi, a postoji lijek, zove se hrana. 20.000 ljudi svakoga dana umre od raka, 2.500 ljudi umre od malarije, pa nije proglašena epidemija. 3.500 ljudi pogine u prometnim nesrećama, pa šta to znači da trebamo zabraniti vožnju automobilima? Ali to sve nije važno, važan je virus čija je smrtnost u Hrvatskoj 0,14%. Virus od kojeg umiru ljudi koji su nažalost na samrti, koji bi pokosila i najobičnija preklada. I zbog toga svega se narušava ekonomija i gospodarstvo i ljudi ostaju bez posla. Mogli su nam prodavati priče kad se to dešavalo tamo negdje daleko u Kini, ali sad se to dešava ovdje kod nas. I ja mislim da smo sada svi vidjeli o čemu se tu zapravo radi i eto, to je to od mene. Hvala. Hvala svima. Pozdrav, dragi narode! Evo, kada se mi u velikom broju, samo jedno mogu reći. One riječi našeg pokojnog velikana Vlade Gotovca. Ja vas volim i ja se s vama ponosim. Moram reći kako mi je iznimna čast govoriti danas pred svima vama, pred svojim narodom, te im s ovoga mjesta ovdje poručujemo kako nema te sile koja može ugasiti volju naroda. Naroda kojem je jedina želja sloboda od ovog medijskog političkog terora zvanog COVID-19. Narodu koji se bori za svoju slobodu govora, narodu koji se bori za širenje istine, te također za nepristrane medije i tisak. Samo da budemo razumni. Mi smo samo jednostavni ljudi koji tražimo samo sretan i normalan život u razumnom i zdravom društvu bez psihofizičkog nasilja od strane medija i političara. Da, dobro ste čuli, i od političara, jer mi smo se danas okupili da izrazimo svoje nezadovoljstvo i ogorčenost antikorona mjerama,
našeg stožera civilne zaštite, koji je samo jedna velika politička marioneta. Nadalje, na ovom mjestu smo se također okupili, isto tako kako bi upozorili hrvatski narod na ovo neviđeno i bešćutno dizanje panike, bespotrebne panike te propagandnog pranja mozga od strane medija. Te treći razlog zašto smo ovdje je da iznesemo stvarne činjenice i istinu o takozvanoj pandemiji koronavirusa. Dakle, imamo to neko parapolitičko tijelo, zvano stožer civilne zaštite. Civilne zaštite? A od koga da nas oni štite? Pa nije valjda da od nas samih. Nas ne trebaju oni štititi. Vrlo se dobro znamo brinuti o svom zdravlju, higijeni. Bez njihove pomoći. Znači, sve razbiti to, našu međusobnu povezanost, našu ljudske emocije, naša prijateljstva, naša poznanstva. Neće. Ali žele da budemo uplašeni, zato nas dijele, vode se onom starom podijeli pa vladaj. I razjedinjeni. Jer ujedinjeni smo jači, a oni nas žele samo da budemo uplašeni, emocionalno hladni i ispranih mozgova. To im nećemo dopustiti. Jer gospoda nas podcjenjuju, ipak smo mi snažan i ujedinjen narod. Mogu nas tući, mogu nas zatvarati, mogu nas cenzurirati, mogu nas ocrnjivati, ali naše ideje i borbu za istinu nikada neće ugasiti. Pa zašto neka pravila ne vrijede za sve, poput nošenja maski i pridržavanja mjera? Pa zato je te povlaštene kaste ne moraju nositi maske, jer oni vrlo dobro znaju što je u igri. Ali zato nas proglašavaju zločincima ako se ne usudimo nositi maske. Tu sami već sami sebe raskrinkavaju, no upamtite, laž koja se dovoljno često ponavlja postaje istinom, što je u slučaju ovoga svega. Tako da moramo se boriti sve ukupne ove laži. Znači, širenje istine. I zato je nama kao narodu data moralna dužnost spriječiti širenje ovih lažnih vijesti te opasnih dezinformacija. Mi obavezno moramo prosuditi tome, ako treba i osuditi. I to je naše demokratsko pravo. Da je stožer stručno tijelo. A kako je ono sa Boga miloga stručno ako je njegov načelnik ministar u vladi, znači političar, pa kako je to stručno? Tu je već jasno kao dan da je to da se radi o parapolitičkom tijelu koje isključivo funkcionira kao produžena trenutnog političkog režima. Zbog kojih su naša temeljna ustavna prava bačena u vatru. Nažalost,
Zato, dragi moji prijatelji, iz svega moramo izvući jasan poučak. A to je kako su takozvani borci protiv korone, u stvari političari, stranački podanici i prodane duše. A ne neovisni pošteni liječnici. Gdje su liječnici? I svi oni dobivaju ogromnu lovu za ovaj cirkus. No najviše mi je žao liječnika, iznimno ih cijenim, inače liječnike, ali najviše mi je žao onih koji se prodali trenutnoj političkoj garnituri. I oni su time izdali svoju medicinsku struku, pa zar ne bi trebali liječnici, najcjenjeniji, najinteligentniji ljudi našega društva, trebati biti samostalni stup društva, a ne politička marioneta? Pa to je sramota! Zloupotrijebili su sve to ime medicine, te degradirali dostojanstvo medicinske struke. To je nezabilježeno u povijesti. Uz to, kakva je to vlast, kako je to zdravstvo, ako se mora služiti represijom i ugnjetavanjem, kako bi nametnulo nam ove mjere, što je u potpunosti promašen i neetičan pristup prema svemu ovome. Navodno smo demokratsko društvo, ali kakva je to demokracija u kojoj se cenzurira liječnike koji imaju sasvim suprotno stajalište o koroni nego što imaju ovi stožera i ovi vladajući, jel? Ima njih itekako puno poštenih liječnika, na stotine i stotinje njih, barem u našoj zemlji, ali ne govorim u svijetu. Pa onda čemu? Po čemu su onda oni manje stručni od ovih u stožeru? Po čemu su oni manje vrijedni od ovih u stožeru? Kako ih nije sramota napadati i degradirati doktore koji misle svojom glavom, a ne tuđom tikvom? Jedan od njih je i doktor Miroslav Radman, jedan od naših najvećih umova današnjice, koji je izjavio, vrlo mi se dopala ova njegova izjava, kako zdrav razum opada, jer da ne opada, ne bi se tako loše nosili s jednim relativno banalnim problemom infektivnih bolesti. Hoćete li to čuti od naših stožerokrata? Nećete, naravno. Naravno da nećete, jer nisu, niti će ikad biti ravni takvim izvanrednim, neiskvarenim i visokointeligentnim znanstvenicima, koji su u svijetu cijenjeni, za razliku od ovdje u Hrvatskoj. Jer ovi što su se prodali ovoj korona mafiji, oni nemaju ni karaktera, ni morala, ni srama, ni obraza, niti ikakve grižnje savjesti za to što rade. Također, doktor Radman je dao mišljenje i o nošenju maski, te je izjavio kako one nas možda štite, ali nas štite i od svega ostaloga, što će nam izazvati bakterijske infekcije i oboljenja, te također je rekao osvrnuo se na ove dezinficijense koje ne smijemo koristiti ni pod razlogom, jer time ćemo postati jako ranjivi, stoga najbolje kao i do sad pranje ruku kako zahtjeva klasični bonton. Jer tko su oni da nas uče kako prati ruke? Pa nismo s Marsa pali da nas oni uče o higijeni. No samo da nešto razjasnimo, da ne bilo nismo znali. Mi itekako vjerujemo da
taj virus postoji. Međutim, taj virus toliko sličan gripi, pa je čak u nekim slučajima i prehladi. Evo čak, ja sam nešto prehlađen, pa se bojim utrati maramicom da me ne bi proglasili koronašem. Eto, dokud je došlo to ludilo? Da li je, ima li jedna više bolest osim te korone? Stoga je to preuličavanje postalo više nego smiješno, a korona mjere nisu ništa drugo nego obična hajdučija protiv naroda. Također, nitko ne osporava da je virus opasan za starije ljude, za ljude s teškim i kroničnim bolestima, plućnim bolesnicima, no zar isto ne vrijedi i za još jednu sličnu bolest, poput gripe, koja također nije bezazlena, te od koje prema procjenama Svjetske zdravstvene organizacije godišnje umre do 500 000 ljudi diljem svijeta. 500 000. Je li se zbog toga dizala panika i jesu se zbog toga radili takozvani lockdownovi? Pa ima li to ikakvog smisla to raditi zbog koronavirusa? Nema! A da ne govorimo o tome da je ovaj virus ubačen iz Kine i tamo umjetno proizveden i modificiran. Jer koronavirus je otprije poznat. No, tu smo gdje jesmo, nažalost. I kad smo sve dotakli Kine, zemlje sa 1,400 000 000 stanovnika, kako to onda da Šangaj, najmnogoljudniji kineski grad, ima samo 7 mrtvih od korone? 7 mrtvih. Da, dobro ste čuli, 7. Od grada 20 000 000. No, što je najgora istina, tako je skoro u svim kineskim gradovima, i za otprilike 5-6 njih umire, a u obližnjem Wuhanu, otkuda je krenula sva ta korona farsa, oni sad partijaju za noć vještica. Ne nose maske, odnosno dato im je na izbor da ih nose, a Evropa je na koljenima. I što je još najgora stvar, Kina ima gospodarski rast od 4,8%. A Evropa je u nekad gorem gospodarskom stanju. Evropa, odnosno Zapad, Sjeverna Amerika, Evropa, a Kina tu jača, a Kina je ubacila taj virus nama. I tko je tu lud? Za sve je naravno kriva ta bolesna i histerična reakcija elitnih kasti. Toplo vam preporučujem da pogledate kartu korone Afrike, odnosno kartu bolje od korone na kontinentu Afrika, kontinentu velikog siromaštva, velike nehigijene, raznih vrsta bolesti, kontinenta s 1 milijardom stanovnika, kontinenta s mnoštvom građanskih ratova. Taj kontinent ima samo 39 000 preminulih od korone, dok istodobno u Africi od AIDS-a godišnje umre na stotine i stotine tisuća ljudi. Jesu li se požurivali kreirati cjepivo protiv AIDS-a? Nisu. Uz to ovo će biti medicinsko čudo ako uspiju stvoriti cjepivo u tako kratkom roku, a tu treba godinama da se to napravi. A zašto ih je briga za Afriku? Jer nije u središću svjetskih događanja, nije centar moći, od Afrike nema koristi, briga koga za jadan i siromaštan i bolestan narod. No, oni su bacili oko na Europu, odnosno zemlje prvog svijeta, Sjeverna Amerika, Europa, razvijenije gradove, jer kad nas pokore, kad pokore zapadni svijet, zapadnu civilizaciju, onda će ostatak svijeta past kao kula od karata. To im ne smijemo dopustiti.
Također, vrlo je zanimljiv slučaj u Australiji i Novom Zelandu, koja već danima ne bilježi novo zaražene, što je već malo bez veze, mislim, stvarno. Samo da vas još posjetim da pogledate i korona kartu Azije, koja je također prazna što se tiče oboljelih i umrlih od korone. Europa bukti! Europa bukti s koronom, ostatak svijeta ništa. Kako to? Osobno u Kini koju smo ranije spomenuli. Uz to, jeste li znali da je do sada u 2020. godini preko 7 milijuna ljudi u svijetu umrlo od gladi? 7 milijuna. Mislim da je time sve rečeno ukoliko licivenom i okrutnom svijetu živimo. Toliko brinu o nama. Također, režimski mediji nam non stop pune glave o takozvanom novom normalnom, da nam poručuju da nema povratka na staro. No mi poručujemo da je za nas normalno, normalno, te s prezirom odbacujemo njihovu nenormalno ruglo načina života. Odbacujemo njihovu nenormalnu agendu. Opet ću se osvrnuti na nošenje maski, koje nam se bez ikakvog dobrog razloga nameću. Naime, znanstveno je utvrđeno da maske ne štite od bilo kakvog virusa, uključujući i ovaj koronavirus, koji je toliko mikroskopski malen da on s lakoćom može proći kroz tu masku. A to su svoje vremeno tvrdili naši stožeraši, te su, naravno, s njima banjivali javnost. A danas sasvim drugu priču tuku. Danas treba nositi maske, prije 6 mjeseci izgovorili, ne štite one. Mislim, stvarno je došlo do teškog banaliteta u ljudskom društvu. Pokojni njemački liječnik i Nobelovac dr. Otto Friedrich Warburg jednom izjavio, oduzmete li zdravoj stranici 35% njezina kisika, možete pretvoriti stanicu raka samo za 3 dana. Za 2 dana. Pametno više nego dosta. Još jedna zanimljiva priča. A to je ona američkom liječniku i imunologu dr. Anthony Fauci. Vjerojatno... Vjerojatno ga već znate, jedan od vodećih članova rade skupne za koronavirus Bijele kuće, odnosno u američkoj inačici stožera. No, uglavnom, on je u svome znanstveno-istraživačkom radu o španjolskoj gripi, rad iz 2008. godine, u kojem otkriva kako većina žrtava takozvane španjolice nije uopće umrla od španjolice, nego umrla bakterijske upale pluća. A ta bakterijska upala pluća je bila uzrokovana, pogodite, maskama, tako je! Nošenje maski. Tadašnje mjere su iste bile kao i danas. Zaustaviti širenje bolesti, nošenje maskica za lice, a u stvari se dogodilo to da su nesvjesno uzrokovali paralelnu pandemiju bakterijske upale pluća. I što nam to govori? Da se povijest ponavlja. Prijeti nam pandemija upale pluća. Znači, oni nas svjesno srljaju da idemo u samoubojstvo. Ne smijemo to dopustiti. To je strašno. Evo, tu se možemo nadovezati na taj na to zlonamjerno nametanje dezinficijensa. Ne znamo jesmo li kao čovječanstvo svjesni da će ovo masovno korištenje dezinficijensa oslabiti naše organizme, oslabit će ljudski organizam na razno razne bakterije, te će također doći do razvoja smrtonosnih bakterijskih bolesti u budućnosti, što će imati daleko sežne i katastrofalne posljedice za cijeli svijet. Naime, bakterije će zbog toga evoluirati u superbakterije, koje će biti otporne na postojeće antibiotike, te će one poprimiti globalne razmjere te pokositi svjetsko stanovništvo kao kuga. Hoće li to dopustiti?
ali onda će već biti kasno i neće više biti mogućnosti povratka na staro. Svim tim čovječanstvo samo sebi kopa svoj grob. Moramo biti vrlo mudri. I vjerojatno vas malo znam, iskreno sumnjam da ovi naši stožeraši znaju za jednu divnu izjavu našeg velikana hrvatskog zdravstva, jednog osnivača Svjetske zdravstvene organizacije, doktora Andrije Štampara. U njega se kunu, a ni ne znaju što je čovjek govorio u svoje vrijeme. U koje, jedna njegova izjava mi se posebno dopala, u kojoj je rekao kako zdravlje, ono kako je zdravlje stanje potpunog fizičkog, psihičkog i socijalnog blagostanja i ne samo od sudskog bolesti. Ako od nas ima svega, ima svega osim ozbiljne bolesti. Ima ga svega. Kao što bi moja vrlo dobra prijateljica rekla, kakav je to virus ako vas sapun može ubiti? Eto, malo šale nam neće škoditi. Ali mislim da time sve rečeno. Ali vjerojatno će se i većina hrvatske javnosti sa mnom složiti kako većina takozvanih preminulih od korone nije uopće umrlo od korone, nego mnogi drugi ozbiljnih i istinskih opakih bolesti, smrtonosnih bolesti. Dakle, ponovno, većina je umrla sa koronom, a ne od korone. Uz to, koja je cijena dovođenja zdravstvenog sustava i bolnica do kolapsa, dok pritom ubijaju ozbiljno bolesne ljude, šaljući ih kući, dok im istodobno treba hitna medicinska pomoć, ljudima kojima je potrebno ugraditi stent, ljudi koji čekaju dijalizu, a da ne govorimo o mnoštvu onih koji čekaju ozbiljne operacijske zahvate. I oni su svi stavljeni na čekanje. Zbog koga i zbog čega? A svima njima zajedničko je da umiru u svojim domovima, na svojim kućnim pragovima, jer je hrvatsko zdravstvo ostalo paralizirano zbog medijski prenapuhanog virusa koji daje veliki broj zaraženih, ali mali broj oboljelih. I to je sva istina. E, velika je razlika između zaraženih i oboljelih. Isto tako imamo i slučajeve kad nekome umre njegov bližnji da mu plate i to veliku svotu novca da potpiše da je taj bližnji umro od korone. I svaka čast onima koji ih rasklinkravaju i koji pridonose širenju istine. Da znamo da je i tu također ta mafija. Korona mafija. Ali ovo naše pitanje dalje na stolu. Hoće li se itko sjetiti tih teško bolesnih ljudi koji su zbog ovog cirkusa postali pacijenti drugog reda? Te sada njihovim životima prijeti smrtna opasnost. Ne znam, iskreno sam zabrinut za njihove živote. Ja se nadam da ste i vi. Jer njima prijeti smrtna opasnost samo zato što smo digli ovu abnormalnu paniku oko ničega. Nemojmo dopustiti da postanemo pacijenti drugog reda, jer postoje druge bolesti osim korone. Razjasnili smo kako je stožer politička marioneta. Mislim, ne moraju se oni uvrijediti na to. Govorimo istinu jednostavno, to je činjenica. No, ima ih i onih pacijenata, pod navodnicima, koji pjevaju hvalospjeve, kako oni brinu o svojim građanima, štiteći nas od ove opasne i smrtonosne korone. No, mislim, tko pada još na te fore? Pa to su ne ljudi, briga njih za narod. Što mislite da je riječ o, na primjer, nekoj ozbiljnoj bolesti? Vi mislite da bi oni uz nas bili? Ja vas uvjeravam da bi pokupili svoje kofere i zavukli se u svoje udobne bunkere i napustili brod koji tone. Briga njih za narod.
Jer postapokaliptični filmovi nisu puno pogriješili što se toga tiče. Bijeg elitni kasti ništa nije novo. Evo, da se dotaknemo i famoznog cjepiva. No, upozoravam javnost, barem ja osobno, i sumnjam da iko ovdje od nas, da mi nismo antivakseri. Jer neka cjepiva su iskorijenila možda neke bolesti, poput ospica recimo. No, s obzirom na svekoliku svjetsku farsu oko koronavirusa, čisto sumnjam da se u cjepitu za COVID-19 nalazi išta dobro za naše zdravlje i za našu psihu. A znate što je veća opasnost? Kada uvedu obvezno cijepljenje s tim otrovom, onda će vam oduzeti vaše dostojanstvo i život. Nećete smjeti nigdje bez tog cjepiva. Ako nemate posao, nećete ga dobiti. Ako imate, izgubit ćete ga. Nećete smjeti niti u jednu banku, niti u jednu trgovinu, niti u crkvu, niti bilo gdje, ako niste primili to vražije cjepivo. A najgore od svega, oduzimat će vam vašu imovinu koju ste stekli vašim poštenim radom, krvlju i znoju. A još 100 puta gora stvar, što će vam oduzimati čak i djecu, ako ih kao bliži roditelji budete htjeli zaštititi. E tu je pravo zlo koje se skriva iza svega toga. I moramo zaštititi djecu. Uz to bacat će vas na ulice, te ćete ostati bez svega. Ako se ne budete pokoravali toj novoj vrsti fašizma. I to dolazi ovdje k nama. Zato moramo na vrijeme progledati. Još nešto o cjepivu. Čemu se toliki novac ulaže u sve to? I to više vrsta u različitim zemljama i institucijama. Pa normalno kad se sve vrti oko novca, a ne oko našeg zdravlja. Zato to tolikom brzinom ulažu u to cjepivo, tolikom brzinom da nas pokore. A zašto ne ulaže u lijek za rak, lijek za AIDS i lebolu i druge strašne bolesti? Uz to, zašto se testiranja plaćaju, zašto nisu besplatna, zašto? Evo, morat ću malo skratiti, vrlo rado bih rekao svašta. Skratit ću, ali ću ovo bitno tu reći na vrijeme. Do 19 sati ovdje smijemo biti, da nas ne bi potjerali, žandamerija da nas ne bi potjerala. Valja neće, ja se nadam. A bolji su oni žandamerije. Što se tiče cjepiva, onda će se plaćati. I kako je onda tu naše zdravlje bitno ako se cjepiva plaćaju? Na koju foru? Uz to, što je sa uništenim Imunološkim zavodom? Jer da ga nisu uništili, Hrvati bi imali prvi u svijetu cjepivo protiv COVID-19. Prvi u svijetu. Ali eto, naravno, tu ima svakakvi struja koji uništavaju Hrvatsku i njezin ugled u svijetu. A već smo se unaprijed prepisali za stotine i stotine tisuća doza. Kojih doza? Čijih doza? Valjda oni koji su već, vjerojatno niko ni ne zna, ali mnogi dragovoljci koji su primili to cjepivo već su teško obolili ili umrli. Želite li vi oboliti ili umrijeti od toga? Preporučujem, kad uvedu to cijepljenje, da se prvo oni cijepe. Nek se prvo cijepe političari, nek se cijepe direktori firmi i svih oni koji nama pametuju, i onda ćemo se i mi cijepiti. Nek se oni prvi cijepe. Neću mi dopustiti njihov lov na vještice. Neću mi sigurno to dopustiti. Ali vas uvjeravam da će oni se
protiv nas boriti svim raspoloživim sredstvima i tu moramo biti jaki. I bez obzira jeste li religiozni ne ili ne, ali u Bibliji piše kako će vas bacati pred razna poglavarstva zbog istine. Tako da moramo jednostavno i dalje tu istinu promovirati, moramo biti dobri ljudi, dobrih duša, jer oni nemaju ni loše duše, jer ih uopće ni nemaju, jer su prodane duše. I dosta je bilo ljudske šutnje, jer mnogo puta u povijesti su ljudi stradavali zbog ljudske šutnje. Nemojmo šutiti više, podignimo naš glas. S obzirom da me skraćuju, skratit ću malo govor. No nemoj, nemoj! Što se tiče ostalih bolesti, rak ubije, odnosno ubije, da, oko 100 djece u Hrvatskoj. Djece. Da li će tko za njih brinuti? Srčano i moždanog udara umre 15.000 ljudi, od dijabetesa i tlaka zajedno umre 5.000 ljudi. Tko misli na te ljude? Uz to, kakva je to bolest ako je smrtnost u općoj populaciji 0,15%, a među mlađima samo 0,03%. To su vam brojke, ljudi moji. Uz to, svi znamo da su mediji krivi za ovo trenutno širenje panike, također i političari u eter stavljaju raznorazne snimke iz drugih bolnica, svi nam je to jasno. I ne dopustite da vašu djecu uvedu u ovo. I okomili, oni su okomili namjeru na djecu. Jer djeca moraju biti sretna u školi, igrati se sa vršnjacima. Moraju uživjeti svoje djetinjstvo, a ne se gušiti pod maskama. I dobivati upale pluća. Jer djeca su naša budućnost. Evo. Još malo. Ja im poručujem da će... Evo, gotov sam. Neće nas dokrećiti ni policijski satovani ni batinama, jer mi smo jaki. I ako to pokušaju, onda će sami sebi otvoriti vrata pakla. Sami sebi će otvoriti. I za kraj ima samo jedno za reći. Nekima su možda od nas stavili maske, ali su zato sve njihove maske pale. Hvala vam, nek vas dragi Bog čuva, živili! Dobro večer svima. Hvala vam prije svega što ste došli u ovolikom broju čekati tramvaj. Koliko vas ovdje ima koji ste zbog lockdowna ostali bez posla i bez plaće? Koliko vas ima? Koliko vas ima sa smanjenom plaćom s kojom vam je još teže živjeti zbog mjera za suzbijanje bolesti sa stopom smrtnosti manjom od 1%? Moj sin je izgubio posao. I to je jedva koji mjesec nakon što je počeo raditi. Zbog tih istih mjera mom najboljem prijatelju je plaća smanjena za 28%, zbog čega su mu rashodi postali veći od prihoda. Sinija, preko noći smo ostali bez sredstava za život, prepušteni na milost i nemilost stožeru i njihovim hirovima, njihovoj volji. Dokle će nam uništavati živote? Dokle će nam nametati svoju volju?
Dokle će nas svakodnevno puniti informacijama koje nisu znanstveno utemeljene ni dokazane? I koje su van svake pameti i zdravog razuma? Dokle će nam ispirati mozak? Ovo što oni nama rade je ništa drugo nego zlostavljanje, porobljavanje. Mi nismo njihove igračke, mi nismo njihove lutke na koncu, mi nismo njihove marionete. Mi smo ljudi sa emocijama i sa vlastitim mozgom. Mi nismo robovi. Mi želimo život, a ne rabstvo. Nećete nam zatvarati firme i obrte dok vi za svoje presice zarađujete desetke tisuća kuna. Mislim da ste i previše šuli, ja ću se suzdržati bilo kakvih komentara. Prosvjed je još uvijek u tijeku i traće sve do 17 sati. Hvala na pažnji i doviđenja. A tko